Pa prvo mislim, mi u klubu socijaldemokrata smo ovog momenta zaista fokusirani na tu situaciju koja se događa u Ukrajini. Jasno, tu se vodi jedan agresivni osvajački rat od strane Ruske federacije. Na drugoj strani se nalazi suverena država koja je dio EU, koja je dio praktički neformalno, ali stvarno po svom zemljopisnom položaju jeste. Prema tome, jasno da ne možemo ništa drugo nego suditi takav rat. Apsolutno podržavamo sve sankcije koje je Europska unija, NATO, pa i cijeli svijet uveo u odnosu na Rusku federaciju. I vidjet ćemo kakav će to dati rezultat. Ono što je meni bitno i na što sam fokusiran ovog momenta, to je da hrvatske službe, hrvatska vojska, policija i svi ostali obavljaju svoj posao. I obavljaju ga u relativnom miru i redu. Dakle, situacija jeste takva kakva jeste. Ja ne očekujem, mislim da naši građani mogu biti mirni, ja ne očekujem ovog momenta nikakve ekscese u našem sustavu. Recite, gospodin Milanović podržava ulazak Ukrajine u Europsku uniju. Kako, budući da je ukrajinski predsjednik zatražio prijem u Europsku uniju, kako vi to ocjenjujete, mislite, u ovoj situaciji? Da li bi to bilo dobro za njih ulazak u Europsku uniju, da ih se primi sad? Pa, koliko sam vidio, predsjednik je podržao da Ukrajina dobije status zemlje kandidata za EU i mislim da je to dobar potez i dobar put. Dakle, Ukrajina je to zatražila, ne mora tu ništa ići preko reda, jer EU i onako je pokazala u dosadašnjem tijeku, od kad je počela agresija u posljednjih 6 dana, da itekako stoji uz Ukrajinu. Prema tome, ne mislim da to mora ići sad po nekakvom ekspresnom, da se ne radi o nikakvom ekspresnom prijemu, ali da bi Ukrajini trebalo dati status kandidata, svakako. Ono što je bitno, to je da se cijeli svijet, a posebno EU i NATO ovog momenta, trebaju fokusirati na to što se događa u Ukrajini i kako tim ljudima pomoći. Treba li Hrvatska sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost? Vidjeli smo, premijer je zatražio, predsjednik Republike još ne smatra za sada da je za njih došlo vrijeme. Po tom će njih dva odlučiti. Oni imaju i podatke koji im trebaju za takvu sjednicu. Dakle, ja nisam u posjedu tih podataka. Na dnevnoj bazi mi ni SOA, ni USOA, ni ostale službe ne daju izvješća. Prema tome, oni će sami o tome odlučiti. Vjerujem da ako dođe do bilo kakve promjene situacije, da su oni obojica dovoljno ozbiljni i da će znati o tome odlučiti. Vidjeli smo jučer da prijeko je vojsko u stanju pripravnosti, u stanju zaštite, premijer je rekao jedno predsjednik Republike, drugo je potrebno uopće takve sitnice, svađa oko sitnica u ovakvoj situaciji? Pa komentirao sam to jučer, mislim da su to mogli obaviti preko telefona. Dakle, vojska je ozbiljna stvar i posebno u ovoj situaciji kad svaka pogrešno izgovorena riječ može dovesti do ne znam čega, mislim da trebamo, posebno mi u politici, da trebamo paziti kako na izgovorene riječi i da ne bi trebali govoriti ono što se nije dogodilo. Ako već ne znamo opisati stupanj nečega, onda bolje da to prešutimo. I kako gledate na ovu situaciju vezano za vladu, dakle problem u kojima se vlada nalazi, evo traži se ministara graditeljstva, gospodin Horvat jučer je izašao iz pravnog zatvora, zatraženo je skidanje imuniteta ministra Lapreviću, može li vlada tako dalje funkcionirati? Dakle, ova vlada je u golemom problemu. Nije se dogodilo od kad je svijeta i vijeka u Hrvatskoj da je ministar koji je na dužnost uhapšen. Nije se dogodilo da protiv ministra koji obavlja dužnost se otvara istraga. Nije se dogodilo da vladi dolazi zahtjev za skidanje imuniteta ikad, bilo kog ministra. Prema tome, vlada je u teškom problemu, u normalnim vremenima, da situacija na vanjsko-političkom planu nije takva kakva je. Ova vlada bi isti čas trebala otići i trebali bi biti izvanredni izbor. Da budemo jasni. I vjerujemo da nakon što prođe situacija, ili barem se djelomično smiri situacija sa Ukrajinom, da će do toga i doći. Ovog momenta mislim da nije moment za rušenje vlade, bez obzira kakva ona bila, jer znate, obzirom na vremena, bolje je ovakva vlada nego nikakva. Hvala. Hvala.